Našu gošću Maju Sar mnogi povezuju s Eurosongom, nije to bez razloga, osim što je 2012. pjevala pjesmu Korake ti znam. Na toj se pozornici pojavila još dva puta, jednom s Dinom Merlinom 2011. I davne 2004. s Dinom na pjesmi In the Disco. Moram priznati da je to za danas bilo meni otkriće kad sam vidio kako Maja outfit misliš. Outfit i gle, mislim da je ovo možda za TikTok, za prvi TikTok tvoj ono. E, moram up and down, here we go! Mladost, ludost, šalim se, sva ta iskustva su divna. Eto, prvo iskustvo 2004. u Istanbulu sa Dinom. Jedna luda ekipa, bilo nam je baš zabavno. 2011. sa Dinom Merlinom u Düsseldorfu i 2012. je bila definitivno moja godina jer je objavljena pjesma Korake ti znam. Bila sam i autor i izvođač. I ušla si u finale, što je velika stvar. Ostala je lijepa povijest, a sad ćemo vidjeti koliko je ostao u sjećanju Eurosong onom lijepom naše gošće Maje Sar. Slijedi brzi kviz. Najdraža pjesma s Eurovizije. Euphoria. Što ti je donijelo sudjelovanje? Konekciju sa puno ljudi, sa puno fanova i neizmjerno životno iskustvo. Je li tvoj nastup s Dinom bila tvoja najrazgoličenija pojava ikad na sceni? Koliko je trebalo da nastane pjesma Korake ti znam? Nećete vjerovati, snimljena je ovdje u Zagrebu. Kad smo radili prvi album Krive riječi, to je sasvim spontano. Dado Marinković na bubnjevima, Robi Vrbončić na basu i ja za klavirom. Samo smo sjeli da odsviramo nju kao u formi demo snimka da imamo. Dakle, zapis pjesme toliko koliko je trajala, znači nije išlo ciljano da bude 3 minute, toliko je snimljeno i to je taj autentični snimak koji je ostao. Gledaš li svake godine Eurosong? Da. Pišu li ti još uvijek fanovi? Pišu. Što misliš o tome da Bosna više ne ide na Eurosong? Mnogo mi je žao. Što misliš da je razlog? Pa, financijski, vjerovatno, i eto, nadam se da će dogledno vrijeme ponovo se vratiti, obzirom da je Bosna skoro svake godine prolazila u finale, imala dobre predstavnike, zapažene, eto, to je moja nekako želja. Što misliš o Mamišću? Jedinstveno, kako da kažem, originalno, to je ono što se na Eurosongu sada najviše cijeni. Jel se tebi sviđa? Pa ja sam iz nekog drugog muzičkog žanra, ali kažem, poštujem ljude da budu hrabri i da budu oni što jesu. Najdraža hrvatska pjesma na Euroviziji? Rock me baby. Stvarno? Da, imala sam čak i kostim kao Emilio Kokić sve. Moraš mi poslati sliku. I bi li ponovila to iskustvo? Jedno vrijeme sam mislila da ne. Možda kao, više kao autor nego kao izvođač, jer sam se nekako kroz taj svoj nastup zaista ostvarila. Bilo je onako kako sam ja željela od početka, da budem minimalistički. Imala sam priliku da pišem pjesmu, da sarađujem zaista sa vrhunskim muzičarima, orkestrom Roma Sinfonijeta, Adrianom Peninom. Tako da tu sam zaista svoju želju, ono, dječiju ispunila, apropo Eurosonga, ali bih voljela pisati možda za nekog mladog autora, napraviti neki eksperiment što nisam do sad.